Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Danas u Hrvatskoj očekivan manji broj novooboljelih osoba od COVID-19. Naime, u protekla 24 sata zabilježeno 410 novih pozitivnih nalaza na koronavirus, pa je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 13.432. Među njima je i 2.315 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 259 pacijenata. U protekla 24 sata oporavilo se 2207 osoba, a testirano je njih 3417. Nažalost, preminula je 51 osoba. U prošlom tjednu potvrđene su ukupno 572 nove zaražene osobe na području Brodsko-posavske županije, što predstavlja povećanje u odnosu na prethodni tjedan od 23%. Trenutna 7-dnevna incidencija u županiji iznosi 416, a 14-dnevna 754. Evo kako ovaj rast komentiraju u županijskom stožeru civilne zaštite. Vidimo da je virus sada sve više pogađa mlađu dobnu populaciju i jedini način je da minimiziramo te kontakte, minimiziramo druženja kako bismo uz naravno cijepljenje koje se u narednom razdoblju očekuje značajno brže i sa većim obuhvatom na neki način obuzdali dalje širenje koronavirusa. Prema podacima Agronomskog fakulteta u Zagrebu iz 2018. godine u Hrvatskoj je nešto više od 157.000 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava s prosječno 7,2 hektara površina u 8,6 parcela, što je prosječno 0,8 hektara po parceli. Iz podataka se vidi da je to zemljište usitnjeno. Na to upozoravaju i u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori. Kažu, problem je u zakonima, posebno onom o nasljeđivanju poljoprivrednog zemljišta, koji vrijedi još iz vremena bivše države. Potencijalno rješenje za rascjepkanost zemljišta vidi se u okrupnjavanju, to jest komasaciji. To je jedna velika investicija koja, ako se krene, minimalno 30 godina će trajati da napravimo, ako nam je cilj, barem negdje 60-70% poljoprivrednog zemljišta da se obuhvati, i izuzetno skupa investicija. Dakle, ona je... To su ogromna sredstva koja treba investirati, ali zasigurno sve što će se na tome raditi bit će, ja se nadam, da bi bili uposleni domaći ljudi, domaća operativa, mehanizacija. Dakle, tu bi se stvorilo izuzetno puno novih radnih mjesta. Jedan od najvećih hrvatskih pjevačkih diva, Josipa Lisac, održava je proteklog vikenda koncert u Slavonskom Brodu. Prvi termin bio je zakazan za travanj prošle godine, no otkazan je zbog pandemije, stoga će sad održati dva koncerta, a drugi je na rasporedu u četvrtak 29. travnja. Posljednjih godinu dana zbog pandemije Josipu Lisac moglo se vidjeti tek u rijetkim koncertnim nastupima uživo, a održala je nekoliko virtualnih koncerata. Za svoju karijeru, nakon nebrojeno puno nagrada i priznanja, primila je i Porina za životno djelo. Ja sam saznala da je zapravo ostalo 160 ljudi koji nisu željeli vratiti karte. Ja sam bila duboko dirnuta. Ja vem, to je totalno rijetka priča. Ja ne znam da li se to negdje dogodilo. Da ljudi zapravo su sačuvali, nisu željeli vratiti karte. Čekali su. Pa ja sam nekako rekla, ja idem u Slavonski Brod. I sad za sve nas i zdravlje i tako dalje, ali jako me to dirnulo. Jako, i zahvalna sam. Nakon dvije sezone igranja u drugoligaškoj konkurenciji, košarkašice Broda na Savi vratile su se u Premier ligu. U posljednjem kolu kvalifikacija djevojkama trenera Rimarčuka trebala je bilo kakva pobjeda nad Vindijem iz Varaždina za plasman u Premier ligu, što se i dogodilo s visokih 83-56. Protiv Vindija je Brod na Savi odradio formalnost, dok je u pobjedničkoj ekipi najučinkovitija bila Elena Peričica, 16 koševa i 11 skokova. Klara Rimarčuk je imala 12 ubačaja, a Edita Poljac 11 poena, 6 dodavanja i 5 skokova, dok je Marija Fastić Pajk postigla 10 koševa. Pa neka obrazac utakmice sa Orkom, malo više nervoze. Usudio bih se reći protivnik koji znamo da je slabiji, ali te utakmice su najteže, fali ti malo iskustva, rutine, ali svi smo svjesni važnosti utakmice i ja sam im rekao, cure, jako ste kvalitetne, bitna je energija, nemamo energije, nećemo puno razmišljati, moramo puno više trčati, samo obavezni dio, zagrađivanje, dobra obrana, trka i sve će doći na svoje mjesto. Samo je taj malo ritam fali.
Do kraja dana očekuje nas umjereno i pretežno oblačno vrijeme, mjestimice uz malo kiše. Vjetar će biti slab i umjeren sjeveroistočni. Najviša temperatura zraka uglavnom od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.